Draga gospodo, velika mi je čast da vas na ovaj način pozdravim i upoznam sa našom djelatnošću. U našoj specijalističkoj oftalmološkoj ordinaciji na raspolaganju su nam najsavremenije metode i oprema za dijagnostiku, lečenje i prevenciju svih segmenata oka. Kako za lečenje kapaka, tako i za lečenje rožnjače, vežnjače, beonjače. Isto u našoj ordinaciji bavimo se za otkrivanje, lečenje i prevenciju svih vrsta glaukoma, kao i svih promjena u dubini oka. Isto također bavimo se korigovanjem svih refrakcionih anomalija oka, kako sa naočarima, tako i sa svim vrstama kontaktnih sočiva. Što se tiče kontaktnih sočiva, na raspolaganju su vam sve vrste kontaktnih sočiva. A šta to znači? To znači da određujemo, fitujemo sve vrste kontaktnih sočiva od običnih tvrdih PMMA sočiva preko gas propustljivih sočiva, kako za korigovanje obične sferne rožnjače, tako i za korigovanje astigmatične rožnjače, kao i za korigovanje keratokonusa. Isto također koristimo, odnosno određujemo i fitujemo sve vrste nekih kontaktnih sočiva, kako za dnevnu, mjesečnu, tromjesečnu i godišnju zamjenu. Što se tiče nekih sočiva, isto također određujemo i fitujemo meka kontaktna sočiva za kontinuirano nošenje. A šta to znači? To znači da u kontinuitetu nosimo 30 dana. Ova kontaktna sočiva imaju i svoj sertifikat za terapijske svrhe, pa ih zbog toga nazivamo i terapijske membrane. One se nose 30 dana i 30 noći. Obično ih koristimo kod raznih bolesti oka, a najčešće kod keratopatije buloze. Isto također bavimo se i određivanjem i fitovanjem progresivnih ili multifokalnih sočiva, kako za dnevnu, tako i za mjesečnu zamjenu. U okviru našeg rada uključeno je i određivanje i fitovanje svih kontaktnih sočiva u boji, kako za promjenu boje očiju, tako i za pokrivanje defekata na samoj dužici našeg oka. U okviru našeg rada uključeno je i oftalmološka pregledi na terenu. A šta to znači? Da idemo i u kućne posjete na kućne adrese. Draga gospodo, naš cilj je da vi budete zadovoljni. Zato dođite i uvjerite se. Do skorog viđenja, puno vas pozdravljam.